U dvorani rektorata Grkokatoličkog sjemeništa na Gornjem gradu u Zagrebu održana je skupština Žumberačkog kulturno-prosvjetnog društva Tadija Smičeglas iz Zagreba. Analiziran je rad u proteklom periodu te donesen program aktivnosti u kojem je naglasak na očuvanju kulturne baštine Žumberka te trajnom obilježavanju sjećanja na znamenite ljude toga kraja. Uz svoju osnovnu zadaću kulturnog i gospodarskog razvoja Žumberka, pomoći u školovanju mladih u sklopu svojih mogućnosti te u cilju očuvanja kulturnih vrijednosti Žumberka, društvo Tadija Smičeglas želi aktivnije svoje ogranke u drugim mjestima i osnivanje novih. Društvo je imalo uspješnu suradnju sa drugim udrugama koje djeluju za boljitak Žumberka, a to su Atletski klub, Eko udruga, vatrogasna društva, Žumberačke vile, Kud Žumberak i drugo. Prisustvovali smo i brojnim crkvenim događanjima, što potvrđuje dobru suradnju društva sa našom crkvom, što ćemo i u buduće činiti. Na sjednici predsjedništva imali smo i temu uočene podjele među našim svećenicima u odnosu na instituciju biskupa, što smo odlučno osudili i ujedno jasno i glasno pohvalili doprinos biskupa na očuvanju naše crkve, izgradnje i obnove crkvenih objekata, kao i unapređenju života u krajevima sa našim življem. Na svemu tome i ovim putom mu zahvaljujemo. Želim i ovom prigodom zahvaliti načelniku naše općine, gospodinu Šiljak Zdenku, koji svojim trudom i zalaganjem donosi nove sadržaje u naš Žumberak, što u ovoj našoj tužnoj svakodnevnici jako veseli. Nadam se da ćemo zajedno realizirati sa Vladom Republike Hrvatske moj prijedlog za izradu stručnog plana razvoja Žumberka u narednim, ne godinama, nego desetljećima. O tome sam govorio na Karlovačkoj televiziji 4 vijeke, zahvaljujući velikom prijatelju Žumberka, gospodinu Josipu Grdina, kojem i ovom prigodom zahvaljujem. Za kraj ostavio sam najljepši događaj za udrugu u 2016. godini. Zahvaljujući našem potpredsjedniku predsjedništva, gospodinu Šintiću Josipu, velikom poznavatelju povijesti i entuzijasti, dogovorili smo sa općinom Ozalj da u tom gradu naš pokojni akademik, dr. profesor Milan Herak, dobije svoju ulicu. Zahvaljujući divnoj gradonačelnici i njenim suradnicima, isto bi se trebalo dogoditi ovih dana, na koju svečanost ćete biti pozvani. Naša udruga zajedno sa Eko udrugom, zahvaljujući opet prije svega gospodinu Josipu Šintiću, uspjela je isti prijedlog proslijediti gradu Zagrebu, gdje je prijedlog ušao u fond nazivlja Zagrebačkih ulica. Nadamo se da će kroz izvjesno vrijeme naš akademik dobiti svoju ulicu i u Zagrebu. Ovih dana smo u pregovorima sa obitelji akademika Heraka oko teksta za postavljanje ploče na rodnoj kući akademika dr. profesora Milana Heraka. Predlažemo jednu malu nadopunu ovog programa rada za iduću godinu, a sastoji se u tome da se obratimo Ministarstvu kulture, nadležnom odjelu za prosvjetu, da se u udžbenike srednjoškolske unese malo više građe o Tadi Smičeglasu, što jedna udruga, jel, Tade Smičeglas s pravom može predlagati. Jel? Kao što je ovaj odbor za imenovanje naselja, ulica i trgova jednoglasno prihvatio naš prijedlog i ekološkog društva Žumberak da se imenuje ulica, jel, po akademiku Milanu Heraku, i to je ušlo, jel, dakle u fondu imena je i prezime. Jel? Što se tiče ulice u Ozlju, nadali smo se potajno da će to možda već uslijediti, jel? Jer idealan datum bi bio 5. ožujka ove godine, kad je bio 100. obljetnica rođenja akademika Heraka. Sad, 26. travnja, će biti dvogodišnjica od njegove smrti, jel? Umro je u 98. godini. Kao i na većini skupova Žumberčana i njihovih prijatelja, i na skupštini društva Tadije Smičeglas u rektoratu Grkokatoličkog sjemeništa u Zagrebu, najžučnija tema bila je ona o gospodarskom razvoju toga kraja. Načelnik općine Žumberak Zdenko Šiljak kaže kako su netočne priče o tome kako Hrvatska država Žumberku nije dala nikada ništa, i takvim kritičarima odgovara. Jako mi je zadovoljstvo danas biti prisutan ovdje i vama se malo obratiti, možda i reći nešto o našem tom Žumberku, ovom središnjem dijelu Žumberka kojeg ja predstavljam, iako naravno da poznam i druga područja Žumberka koja su pod gradom Samoborom, gradom Ozljom,
općinom Krašić i jedan dio, dva naselja su spadaju pod grad Jastrebarsko. Evo, kada bi se malo osvrnuo, jer uvijek na svim skupovima zapravo, ne samo možda ovdje, iako nisam to večeras čuo, ali na nekim drugim gdje se okupljaju Žumberčani, uvijek je jedna tema, pa Hrvatska država ništa nije dala za Žumberak. To osporavam u potpunosti, to ću vam sad argumentirano što se naše općine tiče. Znači, podaci su egzaktni i vidljivi su. Znači, općina je osnovana 93. godine, bio onaj prvi pokušaj, 95. godine zapravo počelo funkcionirati, znači 22 godine je iza povijest ove općine Žumberak, govorimo o središnjem dijelu. Što je to učinjeno za 22 godine? Učinjeno je da je izgrađeno ukupno 57 km cesta ili spojeno od 35 naselja 28 asfaltom, znači u tom periodu. Znači, mi smo danas u jednoj poziciji, evo danas smo upravo jedan natječaj završili za asfaltiranje jednih sporednih cesta, zapravo ta naselja imaju, to je iznad Kostanjevca sad koliko mi je to poznato, od Kostanjevca prema Velikom Vrhu je 2,5 km, onda ima jedan odvojak selo Markušići, Simenići, Šinkovići, to ćemo sada upravo u narednih mjesec dana izgraditi. Da ne kažem da smo završili, da smo došli do najvišeg naseljenog mjesta sela Grić, na 717 metara. Do tih sredstava je vrlo teško doći, ali sada ću reći najprije još malo o novcu. Ja sam malo si pripremao za ovaj današnji istup, znači u tom financijskom dijelu, znači ukupno, znači od osnutka općine u Žumberak, znači u središnji dio općine Žumberak je uloženo 72 miliona kuna, to je blizu 10 miliona eura je uloženo. To je istina. Nije samo ceste, vodovod je izgrađen na skoro cijelom području. Znači, svi imamo, recimo, jedna od rijetkih općina u Hrvatskoj koja ima 29 naselja pod javnim vodovodom, ali novim vodovodima. Znači, to nisu, mi nemamo salonitke, recimo, kao moja susjedna općina Krašić, gdje je 60% njihovog vodovoda je salonit, salonitne cijevi, mislim da se to tako zove, a u Zagrebu čujem da ih ima još jako, jako puno. Tako da ne bi smjeli biti nezadovoljni. Kad govorim da je država uložila, znači, to je znači od raznih ministarstva regionalnog razvoja, Ministarstva gospodarstva, Hrvatskih voda, Zagrebačke županije, naravno i tog našeg skromnog općinskog proračuna, ali bez obzira koliko je on skroman, mi smo uvijek, pogotovo iz zadnjih 12 godina, ta sredstva koja su negdje oko 1.300.000 kuna, znači naš osnovni proračun, mi smo svake godine nekakvih 300.000 kuna ulagali u projekte. I to se pokazalo kao jedan zapravo najbolje ulaganje. Jer ukoliko imate projekte, onda je vrlo lako se prijaviti i na ministarstvo i vrlo lako dobiti sredstva. Tako da smo to maksimalno, bih rekao, iskoristili. Evo, tu smo sada gdje smo. Zašto sada sam ovaj uvod govorio o infrastrukturi? Naravno da je to napravljeno prije 40 godina, bila bi priča potpuno drugačija. Vjerojatno bi nas bilo tu možda i manje, više bi nas bilo puno u Žumberku i tako dalje. Sve to kasno. Ali nikada ne treba zatvoriti vrata da je kasno. Neki investitori su prepoznali Žumberak za svoje investicije. Imamo sada jednu veliku investiciju u mjestu Hartje, od nekih 7 milijuna kuna, radi se 6 objekata za turizam. Privatna investicija, nema nikakve veze sa europskim fondovima, sa općinom, potpuno jedna privatna investicija iz Zagreba. Objekti su, bih rekao, u rokbau završnoj fazi, to je 6 objekata sa svim pratećim sadržajima. Sada smo imali također jedne izmjene, ciljane izmjene prostornog plana u našoj općini, gdje je investicijska kuća jedna iz Zagreba, to je jedno područje Žamarije pod Žumberak, sad ne znam koliko je to nekom poznato, ali uglavnom na jednom području gdje su kupili točno 3 hektara zemlje i imaju projekt gradnje mini hotela Žumberak, tako se zove projekt. I oni su kompletno platili, odnosno financirali su izradu prostorne planske dokumentacije koja košta 80.000 kuna. Naravno da jer mi smo završili taman prije godinu dana naše izmjene prostornog plana i uspjeli, oni su odmah rekli da su oni spremni to platiti. Znači, vrlo ozbiljna je investicija, ne vjerujem da bi netko uložio takav novac samo za dokumentat da bi mogao graditi, da bi imao građevinsku zonu, iako u jednom području gdje nama recimo
koji smo lokalno gore možda ne bi gradili tu. Ali očito postoji takav trend u svijetu, možda razvoja turizma, gdje će i to biti aktualno. I ono što vjerojatno i svi znate, da u Sošvicama se planira izgraditi taj posjetiteljski centar, volonterski, znači drugi u Europskoj uniji, jedan takav je u Litvi, ja sam eto, bio na jednoj videokonferenciji gdje sam baš vidio kako to u Litvi izgleda, zapravo potpuno sličan će biti u Sošicama, to je isto ako govorimo o novcima, to su sve velike brojke za nas na selu, nepojmljive, ne, to je investicije, projekt je težak 23 milijuna kuna. 23 milijuna kuna. Isto ima 7 objekata, igrališta, dječka, amfiteatar, smještani kapaciteti, restoranski dio. Izgradit će se to sve sigurno, odnosno da vam malo pojasnim vezano za taj projekt u Sošicama. On ide definitivno sada u mjesecu travnju, 20. do 30. travnja rok za predaju aplikacije, dokumentacije, potpuno spremna i općina je isto, tu je partner u tom projektu, ne znam sada to ne objašnjam, uglavnom partner u projektu. Tako da bi se moglo, znači tim investicijama koje su očito ljudi koji ulažu svoj privatni novac, ima nekakav pomak. Jer ne vjerujem da ti na kartu koji ulažu tako veliki novac, da nemaju varijantu na koji način će ljudi doći u Žumberak. Vjerujem da neko išao uložiti 1 milijun eura pa da bude 6 kuća stajalo, bude trava okolo, da ne bi bilo uređeno i da ne bi bilo. Znači razrađeno, mislim da je to prilika na određeni način i za lokalno stanovništvo koje je još ostalo u Žumberku. Ne možemo reći da ih nema, sve manje nas je, ali još ima ljudi koji bi mogli neke svoje kapacitete u proizvodnji zdrave hrane vjerojatno ponuditi i to će vjerojatno u tom smjeru ići. Evo, da se malo pohvalimo da ukoliko slučajno netko od vas ima električni automobil, možete doći u Sošice, ja ću dati večeras karticu, možete u Sošicama puniti auto, znači i mi razmišljamo kao općina unaprijed, tako da smo izgradili punionicu, evo prvu, na podnom području od Jastrebarskog do Svete Gere, evo u Sošicama je izgrađena i punionica za automobile, ona će se naravno nasloniti i na ovaj projekt koji će se graditi preko sklopu parka prirode. No neka od postavljenih pitanja Žumberčana koji žive u Zagrebu ostala su bez odgovora. Ja bih ako može postavio načelniku jedno pitanje, makar znam da za taj dio Žumberka i Jugozapadni on nije nadležan, ali možda ima informacije. Evo, ono što me zanima to je vezano uz vodovod. Znači, koliko imam saznanje, voda je došla do Kašta, da li će ići dalje prema selima koja nisu pokrivena s vodom? Jer to ipak je područje posebne državne skrbi, možda ima kakva mogućnost da se povuku nekakva europska sredstva da bi i taj dio Žumberka dobio vodu. Evo ja mogu odgovoriti kratko ono što sam upoznao. Znači ovaj vodovod što se sada gradi, on je preko istorijskih fondova. Znači grad Ozal se tu kandidirao i dobili su ta sredstva. Netko je zakazao, evo tako ću to kazati, jer normalno bi bilo da onaj rezervoar koji je sada u Balićima, oni koji znaju gdje je izgrađen, bi trebao biti iznad Magovaca i naravno voda bi se vraćala kao što je sada, recimo iz Balića se vraća dole prema Vivodini voda i prema svim naseljima dole. Tako je taj trebao biti rezervoar. Znači, ili taj mjesni odbor koji je bio gore, naravno, Kaš se je na određeni način tu osigurao, ali definitivno, to je naravno kad se je dobivena građevinska dozvola, onda se vidjelo da dio naselja koji pripada gradu Ozlju, zapravo Žumberak, Magovci i onaj Badovinci, gore taj cijeli dio, uopće nije tim projektom obuhvaćen. Ali to je tako da je to sada u nekoj varijanti buduće, voda ne može doći nikako u Badovince bez gore rezervoara, to je definitivno. Pumpe postoje koje gure, ali mora biti gore. Opet znači, jedna spremna. Znači, očekuje su nekoj doglednoj budućnosti? To ne bih htio komentirati. Za doprinos u ostvarivanju i promicanju svekolikih kulturnih, vjerskih, gospodarskih i drugih vrijednosti Žumberka, društvo Tadijas Mičiklas dodijelilo je zahvalnicu biskupu Križevačke eparhije vladiki Nikoli Kekiću. Mi smo ovako skromno osmislili za ljude koji su nam puno pomogli u ovim teškim 7 godina koliko sam ja i koliko to vodimo, koji su pomogli zaista i riječju i djelom, pa onda jednu malu zahvalu. Prije svega našem biskupu Nini Kekiću. Zahvalnica za sve ono što ste do sada učinili za ovu.
Kulturno-prosvjetno društvo Žumberčana Tadija Smičiklas dodijelilo je zahvalnicu i uredniku emisije naše televizije Žumberački zov Josipu Grdini. Kako je rekao predsjednik Radić, emisija je pridonijela razumijevanju i spoznaje Žumberka te očuvanju njegovih kulturnih vrijednosti. Onda shvatite da jedan od ljudi koji je Žumbera promovirao kroz televiziju, kroz sve, a to je Josip Grdina, da je učinio toliko veliku stvar da možda ne možemo ni izračunati. Pa mi je onda i rekao da ima toliko materijala u Žumberu, znači trajno koje će ostaviti u nasljeđe koga bude naslijedio. I ja bi ispred sviju nas njemu zahvalio na tome svemu i predao zahvalu. Ja bih se posebno zahvalio na priznanju koje ste mi udjelili. Ja sam uvijek bio otvoren i tako trebam biti. Jesmo se ja, sin Žumberka, ovdje sada na toj dužnosti križevačkog biskupa i rektora Grkodrškog sjemeništa ovdje. I rekao sam već na početku da ovdje je i građeno sjemenište za nas, jeli, za sve vjernike, a budući da je to u Zagrebu, na da tako bih rekao, važnijem mjestu i u Hrvatskoj, tu na Gornjem gradu, kako je to naš biskup Zorčić 1681. I počeo s tim radom, tako da se nalazimo u najstarijoj ustanovi križevačke, sadašnje križevačke, nekadašnje mačanske biskupije. U ovoj prostoriji ovdje gdje se okupljate kad god treba, uvijek bilo kojoj udruzi našoj žumberačkoj i drugoj križevačkoj biskupiji, a ako nema sama svojih prostorija, uvijek su vrata otvorena. Drugo je što je važno ove godine je da ćemo mi 17. lipnja ove godine početi slaviti 240 godina uspostave osnivanja križevačke biskupije, sadašnje. I to će trajati godinu dana. Toga dana, to je subota, ovdje će biti svečana večanja, 18. to je nedjelja, imat ćemo križevce u našoj katedrali svečanu liturgiju, na kojoj sam pozvao sve biskupe iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i predsjednika Hrvatske vlade, predsjednicu naše države Hrvatske, da dođu na tu našu početak velike godišnjice. I u planu u toj godini poći u svetu zemlju kao dočašće vjernika križevačke biskupije. Počnemo u Beč, jer Marija Terezija je zapravo osnovala biskupiju, a papa je to potvrdio. Znači ona je pokopana u Beču, pa ćemo ići u Beč, ićemo i u Rim, papa je znači potvrdio. Kadimo u toj godini jednu monografiju križevačke eparhije učiniti, što nemamo do sada, i neka druga izdanja. Ja ću izdati, ako Bog da, život i djelo prvoga križevačkog biskupa Bazilija Božičkovića, koji je ovo sjemište od temelja radio 1768. do 82. znači od temelja. Kako je sada zgrada, ovaj veći dio zgrade. Znači ja sam o njemu pisao radnju i to ću onda te godine, znači jubilarne naše godine objaviti to njegovo djelo koje će mnoge stvari rasvijetliti, koje još neki ne znaju tu našu povijest koja je bila tih godina. Tako i druga događanja koja će biti, pa vas pozivam da se onda kad to bude aktivno uključite. Na ovoj su skupštini predstavnici Zagrebačkog kulturno-umjetničkog društva Žumberčani svoju monografiju Čuvari žumberačke kulturne baštine predali biskupu križevačke eparhije Nikoli Kekiću. 16. stoljeća, krasni citali i tako dalje, svi ti, to će biti sutra izloženo na izložbi. Biti će niz govornika, među njima i...
Pomalo je zbunjujuće pitanje kakve veze ima krabat hrvatski uskok Janko Šajatović iz Jezernica na Žumberku, alias Johan de Šadovic, njemački junak i dobročinitelj iz 17. stoljeća i zagrebački velesajam sa svojim ovogodišnjim sajmom pod naslovom Dani ljepote 2017. Pogotovo, kakvu ulogu u tome ima zagrebačka udruga Kamensko? Podsjetimo, tu su udrugu osnovale 2010. otpuštene radnice tekstilne industrije Kamensko iz poznate priče o tome kako se hrvatsko gospodarstvo namjerno upropaštava i pljačka bez kaznene odgovornosti. Hrabre žene Kamenskog, kako kažu, nisu željele postati prosjakinje, iako plaće i otpremnine čekaju godinama. Svoju novu egzistenciju traže kroz udrugu koja pokreće poslove i zaradu. U tom svojem naumu stigle su i do modne piste zagrebačkog velesajma i njegova sajma ljepote. Istodobno su i ugovorile poslove s tvrtkom Krabat koja će u zajedničkom nastupu na sajmu u Kamencu u Njemačkoj plasirati njihove proizvode. S udrugom Kamensko dogovorena je i izrada autentičnih žumberačkih uskočkih povijesnih odora. Slovenska poduzetnica iz Metlike, Monika Bračika, inače podrijetlom iz Krabatova rodnog Žumberka, u ovoj suradnji s udrugom Kamensko Zagreb vidi obostranu gospodarsku korist i sigurno pomoć u rješavanju problema nezaposlenih žena udruge Kamensko. Kako kaže, i kroz uspostavljenu suradnju se oživljava legenda o Krabatu dobročinitelju, kao i ona stara vremena prije nekoliko stoljeća u regiji Oberlausitz u njemačkoj pokrajini Saskoj.
Modnu reviju na ovogodišnjim danima ljepote nosili su članovi udruge Manekena Hrvatske, pa tako i modne novitete koje je proizvela udruga Kamensko. Inače, Hrvatska manekenska udruga utemeljena je još sredinom prošlog stoljeća. Sada su njezini članovi od najstarijih do najmlađih manekena koji uspješno nastavljaju tradiciju. Ponovnim izlaskom na modnu pistu u lijepa vremena manekenstva vratila se i počasna predsjednica te udruge. Thank you.
I još jedna zanimljivost ove modne revije. Modne novitete, naravno i one koji će se plasirati na njemačkom tržištu, koje su šivale, same su i nosile, bile manekenke, članice udruge Kamensko, nezaposlene žene iznad 50 godina starosti. Bio je to i povratak samopouzdanja ovih radnica koje su se prije 6-7 godina našle u bezizlaznoj situaciji. Dragi ljudi, hvala vam. To je uspjeh vas i nas zajedno. Svim onim donatorima tkanine, konca, vune, to je sve vaše i naše. Mi smo samo napravili od onog što smo od vas dobili i ovo su sad rezultati. Zato je svaki uradak unikat. Nemate dva ista. Koliko dobimo tkanine, to tako napravimo. Evo, prije ne tako davno, 7 godina, štrajkali smo u parku. A evo nas, sad smo na modnoj pisti. Prepoznao nas je grad koji nam je prvi ovoga dao krov nad glavom da sve svoje ideje možemo izrealizirati. Puno vas je bilo na našem putu i korak po korak evo nas tu. Još smo puno toga zajedno napravili, ja se nadam da je to samo još jedan mali korak. Hvala vam svima. Time što je i sam nastupio kao maneken i prošetao pistom na zagrebačkom velesajmu, zagrebački je gradonačelnik baš udrugi Kamensko njezinim članicama i na taj način dao punu podršku u njihovu radu i želji da nabave nove šivaće strojeve kako bi nesmetano mogle proizvoditi odjeću i time zarađivati za život. Pred nekoliko godina pročitala sam američki bestseller Žene koje trče s vukovima. Dragi posjetitelji, obznanjujemo, radnice Kamenskog su žene koje trče s vukovima, a uz pomoć dobrih ljudi pobjedit će te vukove. Živili! Ja neću govoriti ništa, samo ću vas zamoliti da pozdravite velikim pljeskom ove dvije dame koje su najzahvalnije da se ja danas ovdje u nečem vam pozdravljeno. Gospođa Regina i Đurđa, jedan veliki pljesak za njih. Nakon viđenog na danima ljepote 2017. na zagrebačkom velesajmu i lijepom prijemu kod modnih znalaca, treba očekivati da će pokazani modni noviteti zainteresirati i njemačko tržište. Ako će prizivanje legende o dobročinstvu Krabata, koji je uvijek pomagao u nevolji, kako kažu u njegovoj novoj njemačkoj domovini, Saskoj Oberlausicu, Gornjoj Lužici, treba i to učiniti. Dobrota tog junaka, želja da se pomogne i ljepota što je pokazana u Zagrebu sigurno će dati rezultate i na sajmu u Kamencu u Krabatovoj njemačkoj regiji.